U sljedećoj priči možda se krije odgovor na pitanje zašto nas strani ulagači uporno zaobilaze. Šibensko brodogradilište NCP dosad je izgradilo 10 katamarana za norveškog naručitelja, još 6 je ugovoreno. Očito su prilično zadovoljni jer je posrednik u tom poslu, norveška tvrtka sa sjedištem u Šibeniku, zatražio kredit od HBOR-a kako bi se njime financirala proizvodnja jednog većeg plovila. No Hrvatska ih je razvojna banka koja je u državnom vlasništvu odbila. Nije HBOR odbio samo Norvežane, već i šibensku NCP grupu koja gradi brodove za norveškog naručitelja. Kako odobriti kredit u gospodarskom subjektu koji je blokiran, u veljači će se navršiti dvije godine. Netočno, tvrdi uprava NCP grupe. HBOR je zabunom procjenjivao sestrinsku tvrtku koja ima financijskih problema, ali je pokrenula predstečajnu nagodbu. Tvrtka NCP grupa koja je aplicirala za kredit HBOR-a, odnosno koja surađuje sa norveškim partnerom Kronomar na isporuci aluminijskih radnih katamarana, nije u blokadi, nije u protekle 2 godine bila u blokadi. No nije to najveći problem. Nedopustivim smatraju pisani odgovor HBOR-a upućen norveškoj tvrtki Kronomar, u kojem im izravno sugeriraju da za partnera odaberu neko drugo brodogradilište. Osim što nanosi izravnu štetu našem poduzeću kojem potencijalno prijeti da izgubi spomenuti posao, sramoti Republiku Hrvatsku kao investicijsku destinaciju, jer dok se naši ministri bore svim silama da zaustave ovaj trend nezaposlenosti, mi direktno odlukom HBOR-a rušimo ovdje 200 radnih mjesta. Na stranu šibenske tvrtke stao je i ministar poduzetništva koji sjedi i u nadzornom odboru HBOR-a. To prepuštam vama da procijenite, je li to baš normalan način komunikacije da prilikom odobrenja kredita dati sugestiju partneru da on odabere nekog drugog da bi se taj posao izvršio. Norveška je vlada, dodaje, investirala u Hrvatsku 23 milijuna kuna da bi pokrenula inkubator koji vodi Kronomar. Stoga mu nije drago što se na ovakav način postupa prema tako važnom partneru. Za razliku od ministra Marasa, ministar Linić, inače predsjednik nadzornog odbora, u HBOR-ovu postupanju ne vidi ništa sporno. Cijenimo da je to prihvatljivo ponašanje i da je to spašavanje i radnih mjesta i aktivnosti u tom brodogradilištu. I ne vidimo tu nikakvih problema. Objašnjenje ovog odgovora smo tražili, ali nismo ga dobili. S obzirom na to da Linić javno daje potporu čelnom čovjeku HBOR-a, logično je i da podupire razvojnu državnu banku. I ovaj će slučaj, kao i sumnjivi kredit Digitelu, vjerojatno biti tema sjednice nadzornog odbora u srijedu. Definitivno neke stvari u budućnosti u radu HBOR-a treba mijenjati. Nije tajna da ministar Maras radom Antona Kovačeva, predsjednika uprave HBOR-a, i nije baš zadovoljan. Pitanje je samo ima li i koliko istomišljenika u nadzornom odboru.